Afganistansko selo. Ništa ne sluteći, stanovnici se bave svojim poslom. Iznenada u posjed dolazi hrvatsko-američka vojna ophodnja, no stisak ruke za dobrodošlicu ubrzo zamjenjuje stiskanje obarača. Nekoliko talibana sakrilo se u selu i počelo pucati na vojnike. U pomoć ubrzo dolazi oklopno vozilo sa specijalcima. Jedan taliban pokušava pobjeći, ali pas je brži. Srećom za teroriste, meci nisu pravi, a selo nije u Afganistanu, već na Kordunu. Zajedničku vojnu vježbu hrvatske i američke vojske pomno je pratio i cijeli vojni vrh. Zadovoljan sam razinom sposobnosti, vojnih sposobnosti s jedne strane, ali isto tako i mogućnošću naše vojske da surađuje i komunicira sa pripadnicima vojski drugih zemalja. Vježba se pripremala više od godinu dana, a u njoj je sudjelovalo 1000 pripadnika oružanih snaga Hrvatske i SAD-a. Cilj je bio što realnije simulirati opasnosti koje vrebaju u mirovnoj misiji ISAF, a jedna od njih je i cestovna zasjeda u koju je upao ovaj konvoj. Uz zračnu potporu teroristi su brzo svladani. Vježbom i prijemom zadovoljni su i Amerikanci. Potpora hrvatske vojske bila je fenomenalna. Cijela satnija uživala je ovaj tjedan. Moral im je vrlo visok i ovo je jedna od najboljih vježbi kojima smo prisustvovali. Na pohvalama nisu štedjeli ni Hrvati. Može se vidjeti da je visok moral kod vojnika i američkih i naših vojnika, da je suradnja odlična i vježba je super prošla. A da su hrvatski vojnici super dorasli svim zadacima i izuzetno cijenjeni u mirovnim misijama, potvrdio je i ministar. Hrvatska je po svom ukupnom doprinosu 11. zemlja u Afganistanu u odnosu na 48 zemalja koje tamo participiraju. Budući da Amerikanci namjeravaju do 2014. povući većinu svojih snaga, taj doprinos će zasigurno morati biti i veći. No prema viđenom, hrvatski vojnici spremni su za takav izazov.